Počelo je odlično za jugaše, raspoložen je bio Toni Popadić, a nakon prve četvrtine momčad Vjekoslava Kobešaka imala je 4-1. Nakon toga čak 5 pogodaka u nizu splitske momčadi. Imali su Splićani u posljednjoj četvrtini prednost 11-9, 5 minuta prije kraja. No jugaši su u tom periodu ipak anulirali splitsku prednost za konačnih 11-11. U ruletu peteraca uspješni Jadran. Krenuli smo to, nametnuli smo svoj ritam u prvoj četvrtini i vodili smo 4-1 i nismo uspjeli zadržati taj isti ritam kroz drugu četvrtinu, naravno zato jer Jadran isto kvalitetna momčad, to nije bilo moguće napraviti i oni su nama napravili seriju 5-1 i jes, kao što si rekao, do kraja utakmice smo hvatili rezultata, ali u Splitu bila druga stvar, mi bi vodili, oni se vraćali na X. No evo, bila egal utakmica do samog kraja, htio bih čestitati igračima Jadrana na dobroj borbi. I ništa, nespretno smo izgubili na peterce, nema razloga za žalovanje, mislim kao što je bilo razloga za slavljem da smo pobijedili i idemo dalje. Ističe Žuvela kako ostaje žal za pobjedom, jer su tribine Gruškog bazena u ovoj utakmici bile odlično popunjene. Pa jes, evo htio bih zahvaliti navijačima što su došli ovako u velikom broju, pogotovo zato jer je bila humanitarnog karaktera za našu Gogu. I evo, nadam se da će sljedeći utorak isto doći i podržati nas u četvrtoj utakmici. Svjestan je Žuvela kako nakon ove iznimno teške utakmice nema odmora. Finalna serija igra se ubrzanim ritmom. Jeste, evo, danas imamo trening, sutra već putujemo, trebamo zaboraviti ovu utakmicu što prije i okrenuti se sljedeću utakmicu, vidjeti što možemo popraviti i pokušati ih pobijediti u Splitu. Treća utakmica finala igraće se u petak 20. svibnja od 18:30 u Splitu.